Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U općini Klakar na isteku 2013. imaju razloga za zadovoljstvo. Dobar rad na povlačenju sredstava iz predpristupnih fondova rezultirao je novom prometnicom. Ukupno je za novu prometnicu koja ujedno kruži oko Gornje Bebrine bilo odobreno nešto manje od 3 milijuna kuna. Na isti način financirani su i troškovi projektne dokumentacije kao i oni prema Agenciji za plaćanje u poljoprivredi i za elaborat o zaštiti okoliša. No do sredstava nije bilo lako doći. Stoga veliko hvala ide CTR-u za pomoć i podršku, a valja napomenuti kako je od ukupno 66 prijavljenih samo 13 projekata dobilo zeleno svjetlo, među kojima prvi ovaj u Klakaru. Prometnica će biti od velikog značaja, osobito za poljoprivrednike. Znači u prvom redu pristup prema poljoprivrednom zemljištu, državnom poljoprivrednom zemljištu, gdje se radi o nekih 300 hektara koje, dakle, do tabli, kako mi to volimo reći, koje su reda veličine, ne znam, od prilike oko 20 hektara. A i s druge strane, evo, svako pristup prema privatnom zemljištu, dakle, na području katastarske općine Klakar i, evo, na području Gornje Bebrine. Gradsko društvo Crvenog križa punih 10 godina provodi akciju Podijelimo radost blagdana. Upravo ovih dana akcija se privodi kraju i to podjelom paketa i pomoći obiteljima u potrebi. Tijekom prosinca građani i tvrtke imali su priliku donirati hranu i novac, a mnogi su to i učinili. Tako će na području Slavonskog Broda i 16 općina ovih dana biti podijeljeno preko 1000 paketa pomoći socijalno ugroženim obiteljima. Prikupljeno je negdje oko, do sada, oko 600, za 600 paketa hrane. Mi smo danas u dogovoru, evo, sa jednom komisijom koja je radila u suradnji Centra za socijalnu skrb, Crveni križ, pozvali danas 100 najpotrebitijih. Danas su oni pozvani i, evo, preuzimaju pakete. U nastavku ovih sljedećih dana do Božića ćemo podijeliti i ostalo. Posljednjih nekoliko mjeseci u Gradskoj knjižnici Slavonski Brod obilježila su razna gostovanja. Nakon najizvođenije hrvatskog dramatičara Mire Gavrana te pisa i fotografa Davora Rostuhara, sinoć je na božićnom druženju gostovala Julijana Matanović. Jedna od najčitanijih hrvatskih književnica i sveučilišna profesorica, autorica je nekoliko knjiga koje su se našle na ljestvici najčitanijih izdanja u Hrvatskoj. U Slavonskom Brodu govorila je sinoć o svojim knjigama, o tome koliko su iskrene i koliko životnog i stvarnog ima u njima. Naime, Julijana Matanović, po mišljenju mnogih, jedna je od najiskrenijih hrvatskih autorica, jer piše o vlastitim iskustvima, životu i osobama. I ono što ja prenosim i za čega stojim, to su moje emocije. Ono što je istina u tom tekstu, ako tako mogu reći, to su jedino emocije. Naime, ja imam nekakav poseban tip autobiografije i negdje, koliko god sam proučavala tu teoriju autobiografije, nisam našla taj nekakav svoj model autobiografije, a to je taj model koji uzima stvarne osobe, a pritome tim stvarnim osobama pridružuje nekakve izmišljene događaje. I uvijek kad gledamo od Jane Špice neki filmom, onda kažu imena su izmišljena, ali po stvarnim događajima. Kod mene je bilo obrnuto. Ja sam htjela u svom životu stvoriti nekakve heroje. Vjerojatno da nisam imala dovoljno heroja. Uzela sam njihove imena i pridružila im neke stvari koje oni nisu učinili. Zakuglač Zanatlije završio je prvi dio sezone u prvoj ligi u kojoj se nalaze čvrsto na posljednjem mjestu bez osvojenog boda. Ispred njih je na 4 boda Radnik iz Velike Gorice, dok su im ostali pobjegli na 8 bodova. Sve sigurnije da će se ova dva kluba od sljedeće sezone natjecati u nižem rangu, odnosno drugoj ligi. Ždrijeb parova prije početka prvenstva donio je da se u posljednjem kolu natjecanja sastanu dva velika sportska prijatelja, Zanatlija i Zadar. Ova dva kluba već godinama imaju sjajne odnose, dok Brođani protiv njih još nemaju prvoligašku pobjedu. Nisu je zabilježili kada su bili u daleko jačem sastavu nego danas, međutim, tada su bili u sredini ljestvice. Protiv Zadra je u posljednjem kolu zabilježen očekivani poraz od 7-1, s tim da su gosti imali ukupno čak 462 čunja prednosti. Odlučili smo se za jedan sasvim drugačiji pristup ove godine, pokušati gurati naše mlade igrače, juniorske. Čekamo da nam stasaju još ovi koji su kadeti. Nažalost,
ali u istinu neminovnost je takva da su sve ekipe su jače od nas. Ja ne bih rekao da ćemo ove godine ispasti u drugu ligu, nego jednostavno nagodno ćemo se takmičiti u drugoj ligi. Mislim da neće biti nikakvih problema sa ekipom koju imamo. Svaki poen koji osvojimo u ovoj prvoj ligi kakva je, pogotovo protiv jednog Zadra, je veliki uspjeh. Do kraja dana će prevladavati oblačno, ponegdje i maglovito vrijeme uz slab zrnac, snijeg ili rosulju. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i južni. Najviša temperatura od 2 do 7 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Lijep pozdrav.